evo ja mogu reći za sebe, ne znam sad ovaj, kako druge, ali ono, približno je jednako svima. Pa zapravo jako teško, jer atletika je, odnosno trčanje, mali sport i s pojavom sad još i influencera, jako je teško doći do sponzora koji bi vam financijsku podršku davali. Ja imam sreću što surađujem s Adidasom Hrvatska, oni su me prepoznali nakon mog prvog maratona i tražili me suradnju, surađujemo isključivo uh, opremom, odnosno oni mi daju opremu uh, na godišnjoj bazi koja mi je potrebna. Sad nekakva, nekakvi sponzori u vidu financijske podrške, evo kažem, stvarno jako teško doći do toga, barem u Hrvatskoj, pričala sam sa dosta cura iz drugih zemalja tipa Italija, Litva, Poljska i ostale ove ovaj, europske zemlje, pa mislim njima je puno lakše, one imaju nekakav sportski staž koji im ide, uglavnom trče, e, talijanke trče za karabinjere ili su, ne znam, prijateljice iz Litve je u njihovoj vojsci, pa čak evo, možda najbliže da kažem Slovenke. E, one su u sportskoj vojsci, primaju plaću e, na mjesečnoj razini i ide im sportski staž. Kod nas je to jako teško dobiti. Kako Tako... kod nas? Kako to u tvom slučaju izgleda, pa u mom slučaju nešto, nešto malo stipendije dobijem od olimpijskog odbora, što je zapravo onako dosta mala stipendija, neću sad govoriti o iznosima. Jedan dio stipendije dobijem od grada i evo, bila sam primorana, iako mi to zapravo nekako nije moj interes, bila sam primorana odrađivati stručnu praksu u jednoj osnovnoj školi da bi zapravo se mogla financirati jer su mi bila potrebna nekakva sredstva čisto ovako za život da imam. Tako da, ono, krpam se sa svih strana i onako, dosta je to teško. Ne može se živjeti od trčanja u Hrvatskoj.